I ja već koliko ima, hodočastim godinu i pol do dvije u Englesku. Znači, prvo sam dobio poziv za izlaganje u Saatchi muzeju. To još uvijek je na ajmo ga zvat, na pismenom ovom dijelu, znači papirologije, dogovori, koje godine, pazi, koje godine, ne koji mjesec, koje godine će se izlagati sve. I onda kak sam otišao do Oxforda, jer sam veliki fan Tolkiena i sad za tjedan dana držim predavanje o njemu na Cresu, ali upoznao sam neke ljude u knjižnici, u Bodleian knjižnici, jednoj od najstarijih u Europi, koje čuvaju njegova djela, imaju arhivu. I sad taj naš dogovor da ja napravim, to je gotova je već bista Tolkiena s knjigama iza, jer sam našao se u situaciji da sam tražio nešto od Tolkiena i od 12 opće poznatih stvari, možda sam na jednu naišao, ostalo su sve zatvorene nakon korone. I odlučio, ajde, daću ja neki doprinos tome kao fan i napraviti bistu i staviti je u Oxford. I ovoga, to već traje 2 godine i za sad smo na botaničkom vrtu i dogovoru oko postolja, oko isto datum montaže, pa kako to paralelno spojiti sa Saatchijem, jer jedno je, naš, kad ti dođeš iz Hrvatske u Saatchi izlagati, a drugo je kad ti dođeš iz Hrvatske, a akademska zajednica Oxforda te prati u Saatchiju. To je ogromna razlika, a to se paralelno sve mora, znači to moraš planirati 3-4 godine unaprijed da se poklopi, jel? Znači, Tolkien. I što, koje je nadahnuće, recimo, koje djelo Tolkienova bi izdvojio, evo, kad ideš ajsku kuru? Svih 47 sve. Knjiga, ali ovoga, ljudi... Sve si pročito, glave do pete na svim jezicima. Pa mislim, svi koristimo jednu od njegovih najvažnijih knjiga, to je engleski rječnik. Između ostalo. A kasnije onda sva ova... Ja se dosta mogu povezati s tom pričom, jer je on osoba koja je opisao prvi put pismeno, znači u tekstu, svu mitologiju Sjeverne Europe, ali ju je pretvorio u neki svoj izričaj, tako da duh te priče ostane među ljudima, a imena se mogu promijeniti. Aragorn ili kralj Artur, Gandalf ili Merlin, sve to ista priča koju smo čuli, samo je kontekstualizirana u duh vremena, jer je sve ono crno i mračno o čem je on pisao, industrializacija, ali ona ugljenasta industrializacija Evrope u to doba, jel? Tako da ovoga, s tim se mogu lako povezati, obzirom da te priče i dalje pričaju istu priču koji ove iz Grčke, iz Rima, to je sve jedna linija, kako ja gledam, od Engleske, Francuske, Italije, pa Grčke dole. Mi smo tu u tom komadu Italije, Grčke, gdje je linija nastanka sve umjetnosti skoro u svijetu.